Dobar dan, danas rješavamo četvrti zadatak iz lekcije skupovi, unija, presjek i Viennovi dijagram. Zadatak kaže, nacrtaj dva trokuta kojima je presjek točka, dužina, prazan skup i trokut. Pa pokušaj. Najprije ćemo nacrtati dva trokuta kojima je presjek točka. Nacrtam jedan trokut. I označim vrhove. I drugi trokut tako da dijele zajednički vrh. Nacrtaj dva trokuta kojima je presjek dužina. Na isti način, najprije nacrtam jedan trokut, pa nakon toga drugi. Presjek i dužina mogu na bilo kojoj dužini nacrtati trokut, ali ja ću odabrati ovu bočnu desno. Promijenit ću boju, pa drugi trokut crtam u crvenoj boji. Prazan znači nema presjeka, to su dva odvojena trokuta. Znači nemaju ništa zajedničko dva trokuta i koji ima presjek trokut, znači to je trokut jedan unutar drugog. Jedan trokut i sad ću promijeniti boju za drugi. Malo preciznije.